Kako to da ste došli u Hrvatsku? A, kako da sam došla? Zbog ljubavi. Da, došla sam u Hrvatsku, mi je muž Hrvat. I tako odlučila sam da preselim u Hrvatsku. Armenska umjetnica Alina Gisjan preselila se u Hrvatsku prije 6 godina. Tada je počela istraživati našu kulturu, baštinu, povijest i umjetnost. Inspirirana prirodnim ljepotama Hrvatske, pogotovo Jadrana, stvorila je čarobne keramičke predmete. Njezina keramika spaja armenske i hrvatske motive. Puno sam putovala u Hrvatskoj također i volim prirodu. I ja bih rekla Hrvatska je jedna najljepša zemalja gdje sam ikad bila. I zahvalit ću mužu, ja sam puno lakše prilagodila tu Hrvatsku. Spajam 2 kulture, drug sa drugom, i tako osjećam kao sam u kući. Više ne osjećam da sam negdje vani, ali već 6 godina sam tu, pričam hrvatski, ne tako super, ali da, mislim, to je meni druga domovina. Magistrirala je radiofiziku i elektroniku, a njezin ulazak u umjetničke vode dogodio se spontano. Potječe iz obitelji koja keramiku izrađuje još od 1970-ih. Tvorci su i posebnog armenskog stila u dekorativnoj kozmetici. Uz pomoć obitelji Alina je izgradila svoj stil te hobi pretvorila u posao. Od ranih radova do recentnih, Alina pokazuje opus nastao u posljednjih 16 godina koliko se bavi keramikom. Postoje radovi koji su dekorativne i uporabne namjene sa jednom širokom paletom tirkiznih nijansi koji podsjećaju na naše more sa akcentima zlata koji pak asociraju na zlačene sunce zraka. A najnoviji radovi su inspirirani hrvatskom glagoljicom. Naime, istražujući povijest, Alina je otkrila da hrvatska glagoljica ima puno sličnosti sa armenskim pismom koje je jedno od najstarijih pisma, potiče sa početka 5. stoljeća i odabrala je da interpretira slova hrvatske glagoljice sa armenskim slikovnim pismom, uzimajući motiv ptica, motiv koji spaja nebo i zemlju i simbole duše, i onda ih je uokvirila sa tim jednim tradicionalnim ornamentalnim armenskim motivom da bi još dodatno fokusirala položaj glagoljice u središtu dekorativnih, kako tanjura, tako i pločica. Tradicionalno armenski koje mi imamo u armenskoj kulturi i tu imam također, to su ove valove da imamo, a ostale, iskreno, pokušavala sam napraviti neke nove motive. Nove motive da nisu bili, da su bili i armenski i hrvatski, pa ne mogu reći da oni su potpuno armenski. I po bojama i ptice također koje koristim, kad sam došla u Hrvatsku i kad sam putovala, stalno vidjela sam toliko puno ptica, da možda je zbog toga sam počela ovako, znači, glagoljicu ilustrirati sa pticama, jer, na primjer, u Armeniji mi ilustriramo, znači, pisma sa, mislim, sa svim životinjama, ja bih rekla, i puno ilustriranje i sa pticama, ali mislim da to ptice su bili onaj koje povezuje više. Uz izradu keramike umjetnica se poigrala i umjetnom inteligencijom te s pomoću nje stvorila fotografije. To je novo sada i puno ljudima ne sviđa umjetna inteligencija, ali ja hoću pokazati da oni mogu surađivati i može se napraviti nešto potpuno novo koje umjetnici nisu ni mislili. I, na primjer, zahvaljujući ovim printovima sad, znači da sam od fizičkog rada napravila sam digitalnu, a sada već imam ideju da ja ću napraviti, znači, u porculanu ove iste radove. Tako da ona meni inspirira da kreiram više i nove, sa novim materijalima koje nisam radila prije. Izlagala je u Armeniji, Indiji, Monaku, Španjolskoj i još mnogim zemljama. Njezini radovi u interijerima su diljem svijeta. Baviti se umjetnošću nije lak zadatak, osobito u drugoj zemlji. Ali Alinin talent prepoznala je i hrvatska umjetnička scena. Ima puno i keramičara i slikara, ali ja imam sada puno prijatelja, oni su svi moji prijatelji. I moja tehnika i, ne znam, glazure malo su različite od njihovog, pa dobro, ja bih rekla. Svaki umjetnik ima prepoznatljiv stil izražavanja, svoju paletu boja. Njezin motiv je šipak, odnosno nar, jedan od najstarijih simbola na svijetu. Prikazuje sreću i plodnost. Upravo je njezina obitelj jedna od prvih u Armeniji počela izrađivati šipak od gline. I Alinin prvi keramički rad bio je šipak. Neko vrijeme prestala ih je izrađivati, no sada im se ponovno posvetila.
ovaj put s još više boja i oblika.